Ne brini, mala. Jednog dana će pobijediti tvoja dobrota. Taj tvoj poseban sjaj u očima će od drugima probuditi nadu da još postoji prava ljubav, ona do kraja života. Ti si ta koja će promijeniti sve, počevši od sebe same. Znam, misliš da nema smisla opraštati, pružati druge, treće šanse, da ne vrijedi plakati kad te sustignu uspomene, ali varaš se. Navečer, kad legneš u krevet, možeš mirno usnuti. Ne peče te savjest, jel tako? Ti si svoj zadatak obavila. Oprostila si što se oprostiti dalo, dala druge šanse onima koji su dokazali da su ih zaslužili. Znam, govore za tebe da si naivna, ali nisi. Samo imaš čisto i lijepo srce. Ne brini. Doći će i tvojih 5 minuta. Tvoja sreća. Onda, kada dođe, ne puštaj je. Bori se protiv svih. Ako treba, bori se i sama protiv sebe. Tek tada ćeš vidjeti da vrijedi biti dobar, onako istinski dobar. Zaljubi se. Voli. Smiji se. Ako te taj netko poseban povrijedi, njemu na dušu. Ti nisi ništa krivo učinila. Jer za to si rođena. Da budeš voljena i da voliš.